Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 1991. na 444. godišnjicu herojske obrane Gvozdanskog i povodom 30. obljetnice međunarodnog priznanja Hrvatske svečano je dodijelila priznanje Damiru Borovčaku, istaknutom domoljubu i istražitelju komunističkih zločina, za sve što je učinio za slobodnu i neovisnu Lijepu našu. Dok god imamo takvu političku situaciju na području čitave Hrvatske, da netko ne priznaje zločine komunizma, a i dalje misli da je Tito i zvijezda petokraka nešto posebno i nešto veličanstveno, dotle imamo i takvu situaciju neotkrivenih istina, zamagljivanja hrvatske povijesti, neznanja i politički loših odluka. Nismo dobili Hrvatsku koju smo očekivali. Evo, to je kratka rezime toga. Mi koji smo u komunizmu stradali, patili, trpili, koji smo se vraćali iz iseljeništva, sigurno ovakvu Hrvatsku nismo priželjkivali. Ova Hrvatska, nažalost, u strukturama vlasti ima premalo hrvatskih branitelja. Da ima više hrvatskih branitelja, ona bi moralno i politički posve drugačije imala svoje stavove i svoje usmjerenje prema napretku, prema boljoj budućnosti. Damir Borovčak, neumorni širitelj štovanja Svetog Josipa kao zaštitnika Hrvatske domovine. U svom javnom djelovanju neumorno je podsjećao kako je Hrvatski sabor 1687. Svetog Josipa proglasio zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva. Idejni je zaštitnik i poticatelj postavljanja reljefa Svetog Josipa, Svete obitelji, na ulazu u Hrvatski sabor 2008. godine. S pravom možemo napisati da je među hrvatskim katoličkim vjernicima, laicima, Borovčak jedan od najzaslužnijih obnovitelja čašćenja toga sveca u naše naroda, sveca po kojem sam ja dobio ime. Tijekom svečanosti dodjele priznanja predstavljena je i nova knjiga Damira Borovčaka, Razgovori o vjeri i domoljublju, u kojoj se nalaze njegovi govori, predavanja i osvrti.